I zato čedno odijevanje također znači, to zapravo ne znači da ćeš, na primjer, ja uvijek koristim primjer, da ćeš navući onu vreću od krompira preko sebe. Ne. Kako bi se mi vjernice trebale odijevati? Evo, napose tu mislim na čedno odijevanje i na nekakvu umjerenost. Koja odjeća je prikladna za misu kad se želimo lijepo i dostojanstveno odjenuti, a kako bi se trebale odijevati kad idemo, na primjer, u šetnju s djecom, je li bi trebalo biti ikakve razlike u tome? Isto tako me zanima je li dobro nositi, na primjer, natikače ili japanke tijekom ljeta na misu, ili to ipak nije primjereno. I postoje li čedno odijevanje za muškarce i za djecu, na primjer, je li važna dužina njihovih kratkih hlača ili ne? Hvala na odgovoru. Odlično pitanje. Čedno odijevanje je uvijek jedno zanimljivo pitanje, može biti kontroverzno pitanje, pa ja ću dati neke natuknice, odnosno neke smjernice. Krenimo od tog pojma čednosti. To je zapravo jedna krepost, krepost koja bi trebala upravljati moj odnos prema cijeloj mojoj osobi, veličini moje osobi i naravno također prema tijelu. I zato kad kažemo da je neko čedan, to se može ticati i riječi, i pogled, i djela, i misli, i naravno i odijevanje. Zato kažemo čedno odijevanje i tako dalje. Dajem općenito sad ovaj odgovor o čednosti zato što osoba je puno više od svoje odjeće i u početku bih odmah rekao da čedno odijevanje ne počinje sa odabirom košulje ili majice ili bluze ili hlače, nego počinje ovdje i ovdje, u mislima i u srcima. I zato je jako važno paziti što gledaš, što slušaš, o čemu pričaš, s kim pričaš i tako. Dakle, čednost je jedna krepost koja obuhvaća cijelu osobu. Evo, to je neki start. Ajmo sad malo prijeći na čedno odijevanje. Ovako, ja uvijek volim početi od Biblije. U jednom mjestu u Novom Zavjetu, u poslanici Korinčana, Sveti Pavao kaže ženama da se pokriju. Ja znam da žene kad to čuju danas, ajme meni, polude, jel? I samo maknu rukom, ajme, to je nešto zaostalo. Međutim, kad malo razumijemo biblijsko poimanje odijevanje i šta je Pavao mislio, onda ćemo itekako vidjeti da Pavao je imao dobre namjere. Ovako, kad gledamo u Svetom pismu, šta se pokriva? U Svetom pismu, posebno u Starom Zavjetu, pokriva se ono što je najvrijednije, ono što je najsvetije. Još točnije, židovski hram, a Pavao je 100% znao o čemu on priča, židovski hram je imao jedan dio koji se zove svetinja nad svetinjama. I u tom dijelu se nalazio, oni su smatrali da Bog prebiva, Jahve prebiva. I zamislite, nitko nije smio tamo ići. To je takva svetinja bilo da je bila jedna zavjesa i svećenik bi jedanput godišnje išao tamo, prinosio bi žrtve, čak žmir sa pokrivenim očima. Zašto ovo govorim? Zato što u Starom Zavjetu i kovčeg saveza to je bilo pokriveno. Zašto? Jer je takva svetinja. I kad Pavao kaže ženama u Korinčanima da se pokriju, on u biti aludira na tom da su oni svetinja, poput svetinje nad svetinjom Starog Zavjeta. To je isti razlog zašto Pavao to govori. Pavao to ne govori ne zato što je tijelo nešto loše, ne zato što je to prljavo, nego upravo zato što je to tako sveto. I može se dogoditi da ima ljudi, ima muškaraca, u slučaju čedno odijevanje kod djevojaka ili čedno odijevanje kod muškaraca u suprotnom smislu, ima ljudi koji imaju trulo srce, koji svojim pogledom pretvaraju nekoga u objekt. I zato crkva je uvijek govorila, ne samo crkva, nego i šire društvo u starim vremenima, o vrijednost čedno odijevanje. Upravo zato što je tijelo jedna svetinja i tako dalje. Zato ja uvijek preporučujem ljudima čedno odijevanje. Suzdržao bi se sada o tome kakve košulje, štikle, japanke i tako dalje. Ali manje više odijevat se na takav način, jedno pravilo za crkvu, odijevat se na takav način da ne odvlačiš pažnju od onoga ona svetinja koji se događa na oltaru. Zašto? Jer je Isus na oltaru. I zašto bi netko sada namjerno odvajao pažnju od središte događanja? Evo ga. I to zahtjeva malo poniznosti. I zato čedno odijevanje također znači,
to zapravo ne znači da ćeš, na primjer, ja uvijek koristim primjer, da ćeš navući onu vreću od krompira preko sebe. Ne. Čedno odjevanje znači da ćeš se tako odjevati da ćeš poslati poruku nekome, isplati se čekati. Također, isplati se maštati o tome što se pokriva i isplati se ipak nešto pokriti zato što je to takva svetinja. Zamislite skupocjene slike koje mi imamo. Šta radimo s njima? Mi stavljamo okvir oko njih. Čak kad odeš u neke muzeje, ne dopuštaju slikanje sa blicom. Zašto? Jer oni se boje da će oštetiti sliku. Dakle, i sam sekularni svijet vidi da neke stvari moramo uokviriti, sačuvati. Zar to ne vrijedi za ljudsko tijelo, odnosno za ljudsku osobu od možda onih koji bi tebe pretvorili u jedan objekt? Zato čedno odjevanje u biti znači da pokrivam ono što je najsvetije i čuvam ono. I ne zato što sakrivam to što je loše, nego zato što je to tako dobro. I navodim druge osobe oko sebe da kontempliraju. Ivan Pavao II. Jednom prilikom je rekao da čednost nas treba navesti na duboku kontemplaciju.